Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. Ono vrijeme uze Isus sa sobom Petra, Jakova i Ivana, brata njegova, te ih povede na goru visoku u osamu i preobrazi se pred njima. I zasja mu lice kao sunce, a haljine mu postadoše bijele kao svjetlost. I gle, ukazaše im se Mojsije i Ilija, te razgovarahu s njime. A Petar prihvati i reče Isusu, Gospodine, dobro nam je ovdje. Ako hoćeš, načinit ću ovdje tri sjenice, tebi jednu, Mojsiju jednu i Iliji jednu. Dok je on još govorio, gle, svjetao ih oblak zasjeni, a glas iz oblaka govoraše, ovo je sin moj, ljubljeni, u njemu mi sva milina, slušajte ga. Čuvši glas, učenici padoše licem na zemlju i silno se prestrašiše. Pristupi k njima Isus, dotakne ih i reče, ustanite, ne bojte se. Podigoše oči, ali ne vidješe nikoga, doli Isusa sama. Dok su silazili s gore, zapovjedi im Isus. Nikomu ne kazujte viđenje, dok sin čovječi od mrtvih ne uskrsne. Riječ Gospodnja, slava tebi Kriste. Draga braćo i sestre, u starini se je druga korizmana nedjelja nazivala nedjeljom Abrahama ili Abrahamovom nedjeljom. Razlog nije teško pogoditi, čuli smo u prvom čitanju kako Gospodin Bog poziva Abrahama da napusti svoj dom, svoj zavičaj, te da se zaputi u zemlju koju će mu Gospodin pokazati. Abrahamov lik i poruka njegova života trebala je poslužiti u starini katekumenima, dakle onima koji su se pripremali na krštenje, a primali su ga u vazmunoj noći, kako bi po primjeru Abrahama trebali praktički napustiti sve ono u što su do tada stavljali sigurnost, materijalno bogatstvo, karijeru, svoje neznani manje, stanje, ono što jesu i što su bili. I praktički zaputi se, evo, Božijim putem i jedino u drago Boga stavljati svoje uzdanje, baš kako je to učinio Abraham. Neću dalje o Abrahamu, praktički evo samo toliko par rečenica da shvatimo zašto se ta nedjelja u starini nazivala Abrahamovom nedjeljom. Znamo iz svete povijesti praktički kako Abraham nije doživio ispunjenje onih obećanja koje je Bog danas zadao kada ga je pozvao iz svoje zemlje, nije vidio kako je postao otac naroda, kako je dobio zemlju, sva su ta obećanja bila protegnuta za budućnost i sva su ona ispunjena u Isusu Kristu. To nas vodi do današnjeg evanđelja, odnosno do otajstva Gospodinova preobraženja. Pokušajmo ga protumačiti i izvući neke pouke, neke poruke za naš kršćanski duhovni život. Kaže Matej, Isus povede Petra, Jakova, Ivana na goru visoku u osamu i preobrazi se pred njima. Mi znamo da je ta visoka gora, gora Tabor. Ona je visoka možda za židovske prilike, za naše prilike nije baš tako visoka. More se, ne znam, možda za 2-3 sata pješke se na nju iziđe, nije baš nešto previsoka. Na toj gori Gospodin se pre njima preobrazio. Što se u biti dogodilo? Što se dogodilo u tajstvu njegovog preobraženja? Nije to baš lako razumjeti. Da to shvatimo, možda se moramo vratiti u Stari Zavjet, u jedno iskustvo jednog drugog preobraženja. Naime, čitamo u knjizi Izlaska kako se Mojsije popio na goru Sinaj, gdje ga je Bog pozvao, kako je propostio 40 dana, odnosno proboravio 40 dana, 40 noći na goru Horebu Sinaju, gdje je nakon tog iskustva boravka osam iz Gospodinom Bogom primio dvije ploče sa 10 Božih zapovjedi. Kad je silazio sa gore,
piše Sveti pisac, kako je iz Mojsijeva lica izbijala svjetlost. Mojsije svjetlio. Sličan događaj ili slično iskustvo se dogodilo u životu Svetog Franje Asiškoga, kad je 2 godine prije smrti proveo na Laverni 40 dana u postaji i molitve u čast Svetog Mihovila, kad se je vraćao sa brda, brat Leon je vidio kako iz Franje izbija svjetlost. To iskustvo želi reći kako kad čovjek proboravi u Božoj blizini, kad čovjek proboravi intenzivne trenutke pred Božjoj, u Božoj blizini, kako taj boravak u Božoj blizini Boga koji je svjetlost na neki način preobražavaju čovjeka. Čovjek se rasvjetljuje. Mojsije i Franjo bili su obasjani Božjom svjetlošću i svjetlili su onima koji su ih gledali. To nas vodi sad do Isusova iskustva. Kod Isusa je drugačije. I Mojsije i Franjo su obasjani Bogom, svjetlili poput mjeseca obasjano suncem. Kod Isusa nije bilo tako. Kod Isusa njegova svjetlost dolazi iz njega, ne izvana. On je sunce, on je svjetlo svijeta. Što se dogodilo u ovom preobraženju? Dogodilo se jednostavno anticipacija uskrsnuća. Dakle, ona proslava. I drugim riječima, Kristovo božanstvo je na neki način, recimo tako, probilo granice njegova tijela, prosvjetljuje njegovo tijelo. Na taj način dogodila anticipacija onoga što se dogoditi u uskrsnuću. Gospodin je pokazao, evo, dio svoje slave svojim učenicima. Zašto je to učinio? Kažu crkveni oci koji se razmatraju ovom događaju, a zanimljivo je ovo, kod Mateja, Matej smješta događaj gospodina preobraženja između prvog Isusova i drugog Isusova navještaja vlastite muke. Dakle, u danima koji će uslijediti, Isus ide prema križu i on zna kako će križ biti sablazan za njegove učenike. Kako i križ može zdrmati, kako križ može dovesti, evo, u kušu njihovu vjeru, njihovo uzdanje u njega. I sada Isus ovim događajem želi ohrabriti na tom putu vjere, da nekono kad dođu teški trenuci, kad dođe njegova muka, njegov križ, njegova one časovi tame, da ustraju u vjeri, evo, na neki način, da Isus anticipira vlastito uskrsnuće, kako bi ojačao svoje učenike u vjeri u sebe gospodina, pomazanika, njihova gospodina, njihova učitelja. Ima još nešto. Kaže Matej, ponavlja slično i Marko i Luka, Luka naglašava Isusovu molitvu, kako su se ukazali u tom preobraženju Isusu Mojsije i Ilija. Mojsije je na neki način sinonim zakonodavca, on je sinonim Tore, on je sinonim prvih 5 knjiga za koje su Židovi vjerovali da ih je Mojsije svojom rukom napisao. Mi danas znamo da nije, ali je Mojsije onaj po kojem Bog dao zakon narodu, kako bi narod sljedeći Božje zapovjedi živio, bio na putu života. Ilija je predstavnik proroka Starog Zavjeta, on je ono prorok u najizvrsnijem smislu riječi. Sad da vam ne tumačim nadugo zašto je to tako, jednostavno Ilija nakon što je završio svoje poslanje, uopće nije poput drugih proroka završio smrću, nego je živ uznesen u nebesku slavu. Zato Ilija na neki način, Židovi su očekivali njegov povratak i on je na neki način prorok u najboljem, najizvrsnijem smislu riječi. Što to znači? To znači Mojsije i Ilija razgovaraju s Isusom, o njegovu izlasku kaže Matej. To znači da je Isus onaj unutarnji sadržaj zakona i proroka. Isus je ključ za razumijevanje Starog Zavjeta. O njemu govori zakon, o njemu govore proroci. Isus je dakle onaj najnutarnji, ona jezga, srž Starog Zavjeta, to je upravo gospodin Isus. U njemu valja čitati Stari Zavjet, o njemu Stari Zavjet govori. Drugim riječima, Matej na neki način u biti želi Isusa predstaviti, evo, kao novu Toru. On je novi zakon, on je novi put koji će voditi one koji ga slijede u život, u istinski život. Na ovaj način se tu se, draga braće i sestre, ispunja obećanje dano Abrahamu. Sad shvaćamo kako obećana zemlja nije Palestina, nije Kanaan. Obećana zemlja je Bog i njegova blizina. Tu nas Isus vodi. On se predstavlja kao jedini istinski put koji vodi obećanu zemlju, a to je Bog i njegova ljubav, njegovo milosrđe, njegova milosrdna očinska blizina. Ima još nešto. Kaže, oblak ih zasjeni i začu se očev glas.
ovo je sin moj, ljubljeni, slušajte ga. Očev glas potvrđuje sina. Događa se jedna epifanija, Bog potvrđuje svoga Isusa kao svog ljubljenog sina i ukazuje na njega kao na nama, kao na onoga koga valja slušati i njega slušajući praktički mi smo na putu vršenja volje Božije, a vršenje volje Božije vodi u život, ono daje život. Ovo bi, draga braće i sestre, bilo ukratko tumačenje ovog događaja. No kako su sva otajstva gospodinova života, mi ispovjedamo vjerovanju, radi nas i našega spasenja, što ovo znači za nas? Ima dosta poruka. Ukažemo samo na neke. Prva je, kažu crkveni oci, ako Isus ovdje anticipirao slavu svoga uskrsnuća, a on je glava tijela čiji smo mi udovi, to znači da će se i na našim tijelima ispuniti slava koju on pokazao. A to znači da će i naša tijela jednom doživjeti ovu proslavu, ovu preobrazbu koju je on pokazao pred svojim učenicima na gori Taboru, a koju će do kraja očitovati uskrsnuće svoga tijela. Dakle, i naše tijelo, koliko god možda imali iskustvo ponekad težine, bolesti, ne znam, možda dođemo do točke možda i da zamrzimo svoje tijelo jer nije kako bismo željeli, jer ne možemo što bismo htjeli, jer nas možda i bolest pogodi, naše tijelo je određeno za proslavu, određeno je za proslavu, za slavu. Naše će tijelo sudjelovati u slavi onoj koja je vlastita Isusu Hristu po njegovom uskrsnuću mrtvih, sudjelovat će u nebu. To nas, sad neću dalje širiti taj govor, to nas vodi do poštivanja vlastitog tijela koje je, kaže sveti Pavao, hram Boga živoga, hram Duha Svetoga. Drugo, Isus vodi učenike u osanu i u osanu se preobrazi pred njima. Luka će naglasiti i dok se molio, preobrazi se pred njima. To nam je poziv, draga braćo i sestre, kako se i naša preobrazba pred Bogom može dogoditi jedino u osani. Ne u osamljenosti, nego u osani, u trenucima kad se povlačimo iz svijeta i kad se odlučimo istinski zaozbilj družiti s gospodinom Bogom. Evo, tada se može dogoditi i naša preobrazba, naša nutarnja preobrazba, naše srce može postati drugačije. Ako se to dogodi, čuli smo u zbornoj molitvi, kaže da nam omogući gledanje njegove slave. Ako provedemo, a korizma je idealno vrijeme za to, ozbiljne trenutke u molitvi s gospodinom Bogom, i ako se dogodi, a dogodit će se preobrazba našega srca, mi ćemo biti u stanju, znate što? Vidjeti Kristovu slavu. Gdje je to? Pa naravno, u očima vjere vidimo Krista u sakramentima, vidimo ga u svemu što nas okružuje, ali najvažnije će biti, najvažnija preobrazba, bit će nam omogućeno da vidimo Krista u svakom bratu i u svakoj sestri. Osobito u malenima, osobito potrebnima, osobito onima koji su potrebni moje tople riječi, moje dobre riječi i moje geste i ljubavi. Evo, tome valja korizma. U tome valja da nas korizma vodi. Evo, u tom pravcu da preobraženi pre Božim licem uspijemo Krista prepoznati u svakom čovjeku, osobito onom malenom, onom potrebitom, u siromahu, onome koji je potreban bilo dobre riječi, bilo naših djela ljubavi. Pa neka nam, dragi Bog, udijeli milost da u hodu za Isusom u trenucima molitve s Isusom da preobrazi naše srce kako bismo vidjeli njegovu slavu, njegovu prisutnost u našem životu, u životu drugih ljudi, osobito oni koji su potrebni moje ljubavi. Amen. Vjerujem u jednoga Boga.